Omiljeni radio. Običan radio DOO Mostar je najslušaniji radio u Hercegovini i jedan je od rijetkih radija koji u svome programu prioritet daje opće društvenim i korisnim temama. Svakodnevno izvještavamo vijesti iz Bosne i Hercegovine, kulture, športa, svijeta, glazbe, kulinarstva, aktualnosti vezane s današnjim nadnevkom, najave događaja te zabavne lifestyle aktualnosti. U svojem programu promoviramo teme kao što su zaštita okoliša i prirode te energijske učinkovitosti, zaštita djece koja su žrtve zlostavljanja, pedofilije i prosjačenja, zaštita prava manjina i zaštita prava žena u društvu. Doprinosimo integraciji Bosne i Hercegovine u Europsku uniju i NATO, kao i borbi protiv korupcije u svim njenim segmentima i zaštiti ljudskih prava. Radio stanica nastala je 2002. godine sa sjedištem u Stolcu. Godine 2012. promijenila je vlasnika i prebacila je sjedište u Mostar. Radio se čuje u Hercegovini s dvije frekvencije, 106,5 MHz s kojom pokrivamo Mostar, Široki Brijeg, Čitluk, te 105,3 MHz s kojim pokrivamo također Čitluk, Čapljinu, Stolac, Ravno, te dijelove općine Neum i Ljubuški, kao i Metković, Opuzen i Vrgorac u Republici Hrvatskoj. S ove dvije frekvencije pokrivamo 180.000 populacije, a možemo se pratiti i online putem streaminga. Nastojimo u svojem radu prenijeti pozitivnu energiju našim slušateljima, nagrađivati ih, a jedan dio programa je rezerviran za ispunjavanje glazbenih želja slušatelja. Običan radio DOO Mostar prepoznatljiv je i po društvenim mrežama na kojima svakodnevno objavljuje sadržaj zanimljivog sadržaja. Facebook stranica radija ima oko 10.000 pratitelja, na Instagram profilu imamo oko 7.000 pratitelja. Također smo aktivni i na SoundCloud platformi, kao i YouTube kanalu. Adresa: Svetog Bogdana Leopolda Mandića, broj 10, 88.000 Mostar, Bosna i Hercegovina. Frekvencije 105,3 i 106,5 MHz. Marketing 036 317 234 i 063 850 216. Web www.običan.info, običan.radio@gmail.com. Omiljeni radio.